Imenovanje vršitelja dužnosti ravnatelja policije, kako je bilo planirano, trebala je biti jedna od točaka dnevnog reda sjednice vlade Hercegovačko-neretvanske županije, no sjednica nije ni održana. Na današnjoj sjednici vlade Hercegovačko-neretvanske županije bilo je u dnevnom redu planirano i nekoliko točaka dnevnog reda koje su s pravom izazvale veliku pozornost javnosti. Nakon uvodne rasprave, a na zahtjev ministara iz stranke Demokratske akcije, a zbog kako su naveli jeli potrebiti dodatnih konzultacija, sjednica vlade je odgođena i održat će se najkasnije u roku 7 dana. Kako saznajemo, HDZ-ov ministar unutarnjih poslova na mjesto vršitelja dužnosti ravnatelja policije trebao je predložiti trenutačnog samostalnog inspektora, čemu se protivi SDA, tvrdeći da na to mjesto može doći samo glavni inspektor. Mi smo ne za dva dana, nego sutra da se imenuje, ali u skladu sa zakonom. Tamo ako zakon predviđa da prednost imaju policijski službenici sa činom glavnog inspektora, onda ne može doći prijedlog, kako imamo informacije, da će biti osoba sa činom samostalnog inspektora, znači niži po hijerarhiji. Vršitelj dužnosti komesara može biti znači glavni samostalni inspektor. Trenutačno u MUP-u HNŽ-a imaju tri glavna inspektora, s tim da je znači jedan glavni inspektor stekao uvjete za mirovinu, no međutim ne postoji komesar policije, to jest nema osobe koja može potpisati rješenje o mirovini i znači oni još uvijek rade. Dogovor između SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine je kako ministar i ravnatelj policije ne mogu biti iz istoga naroda. To, kao i brojna druga pitanja, oporba smatra lošom trgovinom dvije vladajuće stranke u županiji. Imamo situaciju da je ministar Faladžić samovoljno i protuzakonito, što je sud dokazao, prestao isplaćivati plaću bivšem ravnatelju bez da imenova novi. Dakle, imamo jedan taj kaos čiji odgovornost nose dvije vladajuće partije u ovoj županiji, koji iz razloga svoje političke trgovine jednostavno nisu doveli ministarstvo unutarnjih poslova u red kakav bi taj red trebao biti. Ta trgovina koja vlada između SDA i HDZ-a je dovedena do usijanja, da su na kraju izgubili svi u tom procesu, znači oni su htjeli da imaju jedni sve, drugi i sve, na kraju nemaju ni jedni ni drugi ništa, ali su najviše izgubili građani i policajci koji praktično sa svoje strane u vrlo otežanim uslovima pokušavaju da očuvaju sistem sigurnosti u funkciji. Model imenovanja ravnatelja policije dobro je zamišljen, ali teško provodiv u djelo, smatraju stručnjaci. Ovdje je to isključivo politički dogovor, odnosno politički nedogovor dvije dakle stranke i nažalost, ako je neko očekivao da će to ići tek tako, jednostavno bojim se da neće. Imenovanje ravnatelja policije neće preko noći riješiti nagomilane probleme. Trenutačno u MUP-u Hercegovačko-neretvanske županije nedostaje 228 policijskih djelatnika, 64 namještenika, dok 50 uposlenika zbog nepostojanja ravnatelja ne može otići u mirovinu.